A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajjim, bismillahi r-rahmani r alamin, salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ponedjeljkom pišemo i učimo časni Kur'an i danas se družimo sa dva ajeta iz Sureh al Prvo slovo pišemo slovo B. Na početku riječi, tačka ispod. To je B. Na ovo slovo B stavljamo kosu crticu, petku i to je B. Be. Sljedeće slovo pišemo ovako slovo L. I na ovo L stavljamo sukun. Pa smo sada napisali bel. I ovo je prva riječ u ovom ajetu. Bel. Sljedeće pišemo slovo T. Slovo T na početku riječi izgleda kao i B. Dakle, isti dio. Samo dvije tačke iznad. Dvije tačke iznad. Slovo T će dobiti dam, odnosno vokal U, jednu malu devir. I to je tu. Na ovo slovo T se spaja dalje slovo V. Evo ga ovako napiči. To nam je slovo V. I ovo slovo V će također dobiti sukun, kao i slovo L koje smo imali. To je slovo V. Međutim, u ovom ajetu na ovo slovo V dolazi napisan i vidjet ćete kada otvorite vaše Kur'ane napisan jedan znak koji se zove Hemze. Hemze, i to hemze čini da ovo slovo V se ne čita. Dakle, nećemo čitati slovo V, nego ćemo pročitati hemze i sukun. I to je pola glasa. E. Tu E. Tu E. nam je slovo. Slovo tepavo S. Fi koji ima također osnovu kao i B, kao i T, ali ima tri tačke iznad. Evo ga. I ono dobija kesru, odnosno, u sucrtu ispod, i vokal. Pa je ovo pi. Sljedeće nam je slovo. Slovo. R koje dobija vokal U, damu, i ovo je ru. Tu-e-si-ru. Tu-e-si-ru. Poslije ovog ru dolazi nam slovo V, koje na sebi nema nikakvog znaka. Nema nikakvog znaka. To slovo V nam služi da ovo RU bude RU. Tu a, Fi, RU. Sljedeće slovo je slovo N. I ono ima vokal E koji crta gore. Ne. Tu a, firune bel tu e firune Sljedeći znak kojeg pišemo je jedna uspravna linija elif i taj elif na sebi ima znak za spajanje pa se on ne čita ali nam služi da kaže da ova riječ tu efirune će trebati biti spojena sa sljedećom riječju. Sljedeće slovo je slovo L. I ovo L također na sebi ima sukun. Ovaj znak za spajanje za sve početnike odmah da bude lakši, neka znaju da trebam da, da, ovaj znak znači da ovo ne spajamo sa ovim l. Nel. Pa ako čitamo polako, slovo po slovo, b, l, tu, e, fi, ru, nel. Dakle, ovo je bitno da spojimo. Nel. Sljedeće nam je slovo, slovo h kojeg ovako pišemo i ono je dakle ovdje spojeno sa slovom L. Na ovu H ćemo također staviti kusu crtu gore, ali ovu H je jaki harf, pa će se ono uvijek čitati H. Dakle, nikada ne možemo reći H, nego je H. Sljedeće slovo samo ovako napišemo kao jedan zubić i stavimo dvije tačke ispod. To je slovo J. Kosa crta J. Poslije ove kose crte do, dolazi nam jedan zarez, da kažemo apostrof, odnosno umanjeni elif koji nema nikakvog znaka na sebi. Pa on znači da ovo je, čitamo, ja. Tu će nam također biti napisano i slovo V, koji, osim ovog umanjenog elifa, nema nikakav drugi znak, pa nam se to slovo V i ne čita, nego je sve ovo zajedno, ja. I sljedeće slovo, ujedno i posljednje slovo u ovoj riječi, je slovo, malo ćemo ga popraviti, pokušat ćemo. Je slovo sa dvije tačke iznad i to nam je slovo T. Dakle, slovo T koje ima na sebi vokal E, pa je ovo te. Ha, ja, te. Dakle, imamo riječ ha, ja, te. Spojit ćemo tu e, piru, Ha, -ja te. Zatim nam ponovo dolazi znak za spajanje. Ponovo znak za spajanje. Znak za spajanje koji se ne čita, nego samo kaže da ćemo ovo trebati spojiti tamo dalje sa sljedećom riječem. Sljedeće nam slovo dolazi, ponovo slovo L, ali u ovom slučaju ovo slovo L nema nikakav znak, pa se ono i ne čita. Već nastavljamo dalje i ovdje ovako produžimo malo gore, a zatim napišemo ili dodamo ovaj dio. I ovo nam je slovo D kada je spojeno. D. Ovo slovo D na sebi ima damu, dakle vokal U. Pa je ovdje napisano, kad spajamo, ha, ja, te, du, te, du. E, ovdje će nam sada doći vrlo bitan znak, to je ovaj znak. Vjerujem da ga već prepoznajte, teš did, koji kaže da ovo d treba malo pritisnuti. Kad se to spoji, te du, te du. Idemo dalje. Sljedeće nam je slovo, slovo n. Dakle, kao i b na početku, samo tačka gore. I ovo n Također dobija na sebi sukun pa je ovo samo N. Dun. Zatim slovo koje smo već imali sa dvije tačke ispod. Pravo koje je prepoznao, to je slovo J, je. Ali će ovo je dobiti jednu uspravnu liniju, pa je onda to ja. I ovdje imamo riječ dun ja. DUN-JA, poznata riječ dunija. Uh, dunja, imamo dvije poznate riječi, hajat, hajate i riječ dunja, pa ih spajamo jer imamo znak za spajanje. Hajate dunja i poslije ove riječi dunja nam dolazi tačka. Dolazi tačka, u kojoj imamo napisan broj 1 i 6, 16. To znači da je ovdje završen 16. ajet iz sure El Eala. I ovdje ćemo danas da naučimo ili ponovimo jedno vrlo bitno pravilo, a to je da kada ajeti završavaju dugim vokalom, a, i, u, onda ćemo te krajeve ajeta proučiti onako kako i piši. Ja, dakle, bez ikakvog umanjivanja bilo čega. Pa smo napisali ajet Bel tu afiru uh, nel ha, ya, de, dun ja To nam je prvi današnji ajet. Sljedeći ajet nam počinje slovom V. Slovo V koje na sebi ima kosu crtu V. Ponovo nam dolazi znak za spajanje. Ne čitamo ga. A potom nam dolazi slovo L koji ima sukun. Sukun. Pa ćemo ovo proučiti, pročitati well. Dakle, V ćemo spojiti sa slovom L. Well. Sljedeći će nam doći ovako umanjeno napisano MZ i ono će dobiti također kosu crtu gore i ovo je E. A onda dobijamo ovakvu jednu liniju. Ova linija znači da ovu e ćemo čitati a. Well, a. Sljedeće slovo je slovo koje smo već imali, ali u ovom slučaju, pravo, to je slovo h, ali u ovom slučaju će h dobiti tačku, pa je to hrapavo h sa crtom ispod, hi. Zatim ćemo ovdje odmah dodati slovo r. I tu ćemo staviti kosu crtu, re. Zatim nam dolazi ponovo slovo koje smo imali već u ovom uh, današnjem videu, u, ovom naš, u, dana, u, pr, u ovim današnjim ajetima, a to je slovo t koje na sebi ima jednu malu devetku, tu. Wel. ahiretu. Također poznata riječ, mi kažemo ahiret, a pravilno je proučiti je ahiretu. Well, ahiretu. Zatim ću ja prijeći u novi red. Ako i vi to morate, preskočite jedan ili dva reda kako bi vam bilo pregledniji. Na, sljedeće nam je slovo, ponovo slovo, H sa tačkom, H. Ko sa crta, H. Zatim, slovo koje ima dvije tačke ispod. Bravo, ko je pogodio, to je slovo J sa sukunom J. H, J. Zatim nam dođe slovo R. Haj, R, r koje ima na sebi dvije mali devetke. Dvije mali dame. Tenvin un. Haj, run. Također poznata riječ. Riječ hajr koju i mi koristimo, samo je treba u Kur'anu izgovarati sa hrapavim h. Hajrun. Sljedeće nam je slovo. Slovo u Zatim. Zatim slovo koje smo prvo naučili u sufari, Slovo E. E. Zatim nam ponovo dolazi slovo B. Sa sukunom. B. A potom nam dolazi slovo Krug. I dvije tačke iznad. Jako slovo K. Sa kosom crticom, fethom, uvijek ka. Nikada ke, uvijek ka. I ovdje smo napisali Ebk. ka. Eb Ali ovo ka će dobiti, dodat će se također jedan umanjeni elif. Kao što smo imali i ovdje. Pa je onda ovo ka, ka, e -b ka. Na ovaj umanjeni elif tu nam se također pojavljuje i slovo J, koje ništa posebno ne čitamo, jer nema nikakvog posebnog na sebi znaka. A ovdje ćemo također ćete vidjeti kada otvorite svoje Kur'ane, da na sve ovo imamo i jednu valovitu liniju. Jednu valovitu liniju koja nam označava jedno teđvidsko pravilo, a ono se zove med, Dakle gdje je dužine ha, treba još dužije da se uči. Ha, ali to je za slučaj je li kada a, se primjenjuje ovo pravilo, a, kada spajamo ajete. Međutim, obzirom da nam je ovdje došla tačka. I da ovdje imamo broj 1 i 7. Dakle 17. Ovdje ćemo a, reći da ova valovita linija se ne čita. Dakle, ovu valovitu liniju možemo slobodno reći da u ovom slučaju ne čitamo jer ovdje ćemo napraviti pauzu eb, ko, samo dugo ka. I drugi ajet je napisan vel, a, hiretu, eb, Pa دوساد اسمه دكتور دانا اسمه نبي سالي دفع ايه تا، بسم الله الرحمن الرحيم بل تُأْثِرُونَ الحياة الدنيا والاخرة خير I sad ćemo ovdje da uh, objasnimo ovaj, ovo, ovaj dio ovaj dio riječi hajrun ve ebka čuli ste da sam proučio dakle uklopili smo run u slovo v na način Ovdje se radi o pravilu idgam me al Ovo pravilo smo spominjali i u prošlom videu, dakle gdje nam se dešava da imamo haj run, kada kažemo run, dakle ovdje smo imali na kraju slovo n. To slovo n se uklapa između ostalog i u slovo v, pa je to zbog toga خير وابقى Molim Allah Đalešanuhu, da ovo što smo danas ispisali, da ova slova dobro utvrdite, da nam Allah Đalešanuhu upiše u naša dobra djela. Zamolit ću vas do narednog puta, do našeg narednog susreta. Svaki dan odgledajte po jednom ovaj video i ispišite dakle, tako što ćete za mnom čitati i ponavljati harfove slova, izgovore slova, jer na taj način ćete, ako Bog da, i ponoviti slova i nadam se e, biti e, iz dana u dan sve e, bolji i kvalitetniji učači časnog Kur'ana. Do sljedećeg ponedjeljka. Assalamu alaikum.